za informatiku je znanstveno-nastavna sastavnica Sveučilišta u Rijeci koja se bavi obrazovanjem studenata u informatičko-komunikacijskoj tehnologiji. Djelujemo u ugodnom i modernom okruženju koje pruža izvrsne uvjete za studiranje, ali i za druge oblike studentskog života. I studiranjem, dakle, na našem odjelu steći ćete znanja koja će vam omogućiti brzo zaposlenje ili u informatičkim tvrtkama ili u obrazovnim institucijama. Ovo je naš laboratorij T36. Ovdje je računala koja vidite, osim naravno ono sve još standardna računala imaju i grafičke kartice koje nam je donirala tvrtka Nvidia u sklopu partnerstva sa Sveučilištem u Rijeci, koje nam služe ne za igranje, ne za Battlefield i Call of Duty, nego za izvođenje simulacija. Kad kažemo simulacije, to može biti neka mehanika fluida, molekularna dinamika ili kvantna mehanika ili astrofizika, ili naravno nešto iz informatike, neka umjetna inteligencija, računalni vid, neke telekomunikacijske mreže, ovisno o tome što nam u datom trenutku treba. Student sam ovdje na informatici, odjelu za informatice prve godine diplomskog studija. Inače sam završio i preddiplomski studij odjela za informatiku i baš radi širokog spektra znanja koje sam skupio ovdje, upisao sam ovdje diplomski studij. Trenutno sam prijavio projekt i na start-upu koji mi je uz potporu našeg odjela za informatiku pomaže u razvoju svoje ideje i nadam se da će sve skupo biti uspješno. Evo, nalazimo se u Samsung laboratoriju koji je u sklopu našeg faksa i sveučilišta pružili nama studentima da možemo razvijati aplikacije i testirati na njihovim uređajima koji su nam omogućili, i uz same mobilne uređaje dobili smo i smart watcheve, što je još najnovija tehnologija, pa i sad trenutno razvijamo neku aplikaciju kako bi primijenili na što novim tehnologijama. Ako želite postati stručnjak iz područja programiranja i programskih jezika, arhitekture računalnih sustava, računalnih mreža i internetskih tehnologija, baza i skladišta podataka, operacijskih i distribuiranih sustava, multimedije i multimedijskih sustava, područja umjetne inteligencije kao što je raspoznavanje govora, prirodnog jezika ili nešto slično, slika, upišite naše studije na odjelu za informatiku.